Ivan Meštrović najistaknutiji je pripadnik hrvatskog modernog kiparstva, rođen u selu Vrpolje u Slavoniji 1883. godine. Odrastao u religioznoj katoličkoj obitelji u selu Otavice kraj Drniša, slijedom čega su motivi koje koriste svojim dijelima biblijski, ali i hrvatsko nacionalni. Prve korake u kiparstvu čini tijekom školovanja u Splitu, koje zatim nastavlja na Akademiji u Beču. Vrlo je aktivan, te svoju prvu samostalnu izložbu ima već 22 godine. Nakon uspjeha svjetske izložbe u Rimu 1911. godine postaje poznat. Prijateljuje s mnogim svjetskim umjetnicima poput Gustava Klimta i francuskog kipara Rodina. Upravo je potonji, a nakon što je vidio svoj portret izračen strane Meštrovića, izjavio: Meštrović čini što želi. Osim u kiparstvu, ostavio je i niz književnih djela. Također, između prva dva svjetska rata vrlo je politički angažiran. Zalaže se za pripajanje Dalmacije Hrvatskoj te za odcjepljenje od Austro-Ugarske. Nakon sukoba s ustaškim režimom odlazi iz Hrvatske i odlazi u Ameriku. Tamo provodi ostatak svog života sve do smrti 1962. godine. Postaje sveučilišni profesor u Indijani i član Američke akademije znanosti i umjetnosti. Ipak, hrvatskom je narodu ostavio više od 500 svojih djela kao i obiteljsku kuću i atelje. Ostavljena djela danas čine fundus muzeja. Što se tiče Meštrovićevih djela, većina njih su ukras hrvatskim javnim prostorima, ali i svjetski. U Zagrebu to su Vrelo života ispod Hrvatskog narodnog kazališta, Povijest Hrvata ispod Pravnog fakulteta, te kip Nikole Tesle u Istojevoj ulici. U Šibeniku kip Juri Dalmatincu, a u Splitu Grgu Ruminskog i Marku Marovića. Svjetski poznat spomenik je spomenik Indijancima u Chicagu. Ono što je istome manje poznato je da je izrađen u Zagrebu, a 1928. godine otpravljen u Ameriku. Također, u Meštrovićevom radu je manje poznato da su na njega utjecale žene. I to Olimija, Ruža, Ružena, Marija i Olga. Svaka je za Meštrovića bila drugčija vrsta ljubav. Olga, obiteljska ljubav, vidljiva je u djelima koja su izrađena od mramora i razrađena do najsitnijih